Dobro večer i dobrodošli. Večeras se nalazimo na Dužicama na večeri folklora pod nazivom Hercegovina u srcu. Ovo je njihova 14. manifestacija i idemo vidjeti kako to izgleda i kako to Dužičani rade. I tu i gospodin Čović, dobra večer, on je predsjednik vlade Županije Zapadno-Hercegovačke. Evo gospodine Čoviću, šta za vas osobno znači doći na jednu ovakvu kulturnu manifestaciju? Pa evo, prvo hvala na zainteresiranosti za ovaj događaj. Pa Kulturno-umjetničko društvo Bjeloševica već dugi niz godina čuva ovu tradiciju. Narod bez povijesti, bez tradicije u stvari nije to. I ovim ovakvim događajima u stvari mi budimo osjećaj kod mladih ljudi za našu tradiciju, za hercegovački način života i nešto što je za sve nas izuzetno bitno. Zbog toga evo i vlada Županije Zapadno-Hercegovačke podržava ovakve manifestacije, a ja osobno izuzetno sam ponosan evo što mogu ponekad uhvatiti vremena i nazočiti ovakvim događajima. Evo, to je stvarno lijepo, kao ispred Županije Zapadno-Hercegovačke, ali Županija dovoljno podržava ovakve događaje, je li kultura stvarno jako bitna za našu županiju? Apsolutno, gledajte, mi imamo jasno obojena budžetska sredstva za kulturne manifestacije unutar županije i podržavamo sve ovakve događaje na području cijele županije, znači ne samo koje organiziraju kulturno-umjetnička društva, nego i druge udruge i organizacije koje se bave promicanjem kulture od snimanja filmova do raznoraznih kulturnih događaja kao Street Food Festival, kao i također Mediteran Film Festival u Širokom Brijegu, puno događaja koje organiziramo po drugim našim općinama i gradovima kao Potuško Lito, zatim Šimićeve susrete u Grudama, a u Ljubuškom nekoliko manifestacija kao što je neki dan smo imali Trnjak, promociju naše autohtone vinove loze, znači tako da evo nastojimo zaista biti potpora svim ljudima koji se trude promicati naš jedan i kulturni i gospodarski
život u županiji Zapadno-Hercegovačke. Evo, to je jako lijepo. Može li za kraj još jedna poruka? Kako potaknuti mlade, ne samo u našoj županiji, nego u ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine, da potaknemo da što više podržaju ovakve manifestacije, da se pridruže folkloru, da se družimo s ljudima? Pa evo, sami ste rekli, izuzetno nam je bitno to. Mi se nadamo zaista da će svi mladi ljudi naći neki svoj interes, neki u sportu, neki u kulturi, neki u drugim manifestacijama i udrugama, ali da će svi naći neko svoje zanimanje i mjesto pod suncem i učiniti ovu našu kako županiju, tako i cijelu državu boljom i ljepšom i ugodnijom za život. Evo, hvala vam što ste bili gost za Borak TV. Kad pogledam sve lebi planine, vidim lice svoje didovine, vidim lice svoje didovine, vidim svoja sva ognjišta stara, Bukovice i ravne Kotara, Bukovice i ravne Kotara. Oprostite. Vidim kuću kraj prašnjava puta sagrađena od kamena ljuta, sagrađena od kamena ljuta. Ispred kuće igraju se dica, pomogla ih Marija Djevica, pomogla ih Marija Djevica. S nama je tu večeras i načelnik općine Grudo, Ljubo Grizelj. Gospodine Grizelj, dobro nam došli na Dužice. Evo, šta možete reći za ovu manifestaciju? Vidimo da ste dugi niz godina već prijatelji sa Kudom Biloševica. Šta možete reći, kakva je ovo manifestacija, treba li poticati ljude da dolaze na ovo? Pa, po prilici ovako ste vi u uvodu rekli, dakle, općina Gruda i općina grad Široki Brijeg, mjesto Dužice su povijesno vezani. Dakle, večera sam ja u kratkom obraćanju rekao da je jedan dio općine Grude nastao iz grada od nekadašnje općine Lištica, da je župa Ledinac ili Ledinačka župa nastala od župe Rasno. Dakle, prema tome, danas mi je potpuno drago i mi podržavamo ovu manifestaciju iz razloga što jedan danas dio Ledinčana, dio Donomamićana pleše, igra i pjeva i sudjeluje u radu Kulturno-umjetničkog društva Biloševica. Evo, zahvaljujući gospodinu Mariofilu Čolaku koji to vodi besprijekorno sve ove godine, mi smo se uključili, ima već dobrih godina i podržavamo ovu manifestaciju. Evo, stvarno lijepo. Možete li još poslati neku poruku za mlade da se potakne da što više ovakvih manifestacija, da kulturu dignemo na još jedan viši nivo? Kulturna baština, tradicijska baština, tradicijsko nasljeđe je ono što obilježava jedan narod, ali sve to skupa bez ljudi ne vrijedi vam ništa. Ne vrijedi vam, naši bi rekli ljudi u žargonu, ni pol ule duvana. Dakle, moraju biti ljudi, dionici toga. Naravno da je odgovornost i prije svega na nama koji to moramo prenijeti, tu emociju, taj entuzijazam koji danas Mariofil naš ima ovdje, ali i na onima koji će iza nas doći, koji će to prenesti u budućnost. Tako je. Evo, hvala vam što ste bili gost Borak TV. Hvala vam. Ajde, Marko, ti ćeš malo pjevati sad. Ja sam odmah sve lebita, ona cura sa Plitvica, spojila se naša srca na izboru usred Sinica. Ja sam odmah sve lebita, ona cura sa Plitvica, spojila se naša srca na izvoru usred Sinica. Hoćemo skupa pjevati. Oj, soko
Plitvice sleti, reci drago što boluje sama. Nek ne brine i još malo čeka, doće večer donijeti joj lijeka. Oj sokole na Plitvice sleti, reci drago što boluje sama. Nek ne brine i još malo čeka, doće večer donijeti joj lijeka. Pozdrav našem Ljubuškome. Odan stalno danju noću, moje misli dragoj lete, kao oblak iznad sela, kasnije sretno dijete. Odan stalno danju noću, moje misli dragoj lete, kao oblak iznad sela, kad sam bio sretno dijete. Ajde opet. Moj sokole na Plitvice sleti, reci drago što boluje sama. Nek ne brine i još malo čeka, doće večer donijeti joj lijeka. Oj sokole na Plitvice sleti, reci drago što boluje sama. Nek ne brine i još malo čeka, doće večer donijeti joj lijeka. Evo, hvala Bogu i kiša nas pusti. Otjeraću konje vrane, a mjesecu dok ne svane, milovaću njenu kosu, kao sunce bistru rosu. Otjeraću konje vrane, na mjesecu dok ne svane, milovaću njenu kosu, kao sunce bistru rosu. Oj sokole na Plitvice sleti, reci drago što boluje sama. Nek ne brine i još malo čeka, doće večer donijeti joj lijeka. Oj sokole na Plitvice sleti, reci drago što boluje sama. Nek ne brine i još malo čeka, doće nada donijeti vam lijeka. Nek ne brine i još malo čeka, doće večer donijeti joj lijeka. Hvala od srca, pozdrav. S nama je večeras poznati glazbenik Zdenko Damjanović, ujedno i voditelj, odnosno predsjednik Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Blaćani Biograci. Evo Zdena, večeras se nalazimo na Dužicama, 14. manifestacija Hercegovina u srcu. Što možeš reći o tom društvu, što možeš reći o ovoj večeri, šta ovo za tebe znači i kako se osjećaš večeras? Evo, lijep pozdrav vam iz Borak TV, mislim drago vas je uvijek sresti, jer ste ljudi sa terena, a to je današnjica. Znači ono što se danas dogodilo, vi ste tu bili nazočni, vidjeli ste šta se dogodilo. A evo mogu reći naslobodno kao umjetnički voditelj Kuda Biloševice na samim počecima, začecima ovog društva. Tu sam proveo 3,5 godine kao eto njihov umjetnički voditelj i evo prošle su generacije. I nazad opet, evo, nekih 3 godine, ponovo sam se malo vratio da ovu mladost opet malo zbijem u redove. I evo, vidim, to je ostalo zdravo, zrelo. A doći ovdje u Dužice, evo, kažem, kod svoje kuće, ko što sam spominjao i u Knešpolju kad smo bili na Strnačci, to su znači sve ljudi s kim sam ja vezan, što kroz folklore, evo, koliko samo večeriju kroz Krtine dolazite ovamo,
učiti djecu, a i prihvaćen sam se ovdje od ljudi, tako da mi je uvijek drago doći na ovu manifestaciju. Evo, hvala vam na lijepim riječima. A šta za vas znači folklor? Je li važno da se mladi danas priključe folkloru ovakvim manifestacijama i da sudjelujemo u što većem broju i ljudi općenito i posjetitelji, ali i djeca? Pa vidite, u folklor sam ušao spontano i evo ne mogu izići iz njega. Sve da hoću, ne znam kako bi, jer ne želim to ni napraviti, jer folklor je nešto što čovjeka gradi. Ne znam koliko su roditelji svjesni, mi kao voditelji sa djecom koje radimo po folklorima, nije to samo skaka, trojanac, taraban, mislim je jedan dio. Prvenstveno to su i motoričke sposobnosti djeteta, razvijanje mozga i noge od malena. Znači imamo današnjice djece s poteškoćama u razvoju i vjerujem da radimo dobar pomak, da ne bude, evo, što manje, ne znam kako bih rekao, čak u mom kudu dolje u Blaćanima, dolazim iz kutka Sreće Antonija, znači prelijepa djevojčica koja dolazi u radionice i zavolila folklor. Mama njena kad je dolazila, samo 2 probe. Znači njeno dijete je pravilo neke korake što ona kaže, moja Antone to nikad nije napravila. Znači folklor svakako treba uključiti i u škole, prvenstveno. Probali smo biti malo zagovornici da se to uvede jedan neobavezan predmet, ali podmoranje. Pa kako lijepo doći usvat ove, pogledate tamo fina jedno društvo pleše ili nekoga ko nosa čašu samo po podiju i ne znam šta će od sebe. I čujem dosta ljudi za stolom šta bi dao da znam plesati. A evo, folklor je ta zajednica i vidjeli ste ovdje večeras od Bunjevaka do gore Zadarskog zaleđa. To nas je folklor spojio. Mi nikad ne bi došli na takva mjesta da nije tog folklora. Folklor je obitelj. Evo, zbilja ste to tako divno rekli. Šuška se da kod vas u Biogradcima je neka manifestacija, pa evo preko Borak TV možete to najaviti i pozvati naše gledatelje. Pa evo, šuška se 22 godine i ne želimo propustiti ni jednu godinu. Vidimo da ljudi vole doći na Blaćansko silo. Mi smo nekako u centru Mostarskog blata, u jednom trokutu Širokog Brijega, Mostara, Međugorja. Neki centar. I ne samo da su tu naši Blaćani, tu dođu ljudi od Vrgorca, evo od Dugopolja, gore vidim Guča Gora, jer i mi dolazimo na njihove manifestacije, znači spajamo ljude sa svih krajeva. Evo, to ćemo priličiti sada 18. srpnja na športskom centru Vitez Zdenko Bogdan, to je naš prvi stradalnik kod Nuštra i njemu je posvećen naziv našeg sportskog centra. Naša prelijepa Osmoljetka škola što nam krasi tribine, prelijepi borovi, sami ambijent našeg Blaćanskog sila je Bogom dan, jedan amfiteatar prirodan. I evo, svakako sve gledatelje Borka TV pozivam. U 19 sati već krećemo s jednim neslužbenim dijelom. Puštamo prostor mališanima, to sam već spomenuo. Nek djeca osjete šta je to folklorno druženje, da nema tu kući baba i ono čim su nas plašili, već malo dječje igre na puhanci, 1 sat i po vremena prostora za njih. Onda već u 20 i 30 negdje krećemo sa folklornim nastupima. Evo, ja ne bih pobrojavao, to su društva iz naše Hercegovine i gosti iz Bugojna iz Bosne i sa Bobanovog Kraljeva Sutjeska. Dakle, sve spontano, sve u ozračju prijateljstva i na koncu imamo prijatelja Stefana, humorist, zabavljač, mađioničar, ne znam gdje bi ga svrstao, gdje smo bili na jednoj večeri Hercegovac godine koju Danijela Škegro organizira. I sam je prišao jer vidio je moj rad, kako društvo Blaćani prate Hercegovac godine svojim nastupom. Sam je nekako u nama nešto vidio i prešao nam i ponidio se kao čovjek. Nisam ga nikad sreo. I kaže, imao bi želju doći na vaše Blaćansko silo i zabaviti vašu publiku. Što smo ga srdačno primili i nešto možda neobično za ovu godinu. Ipak 22 godine, to je 22. rođendan kuda Blaćani. Generacije su prošle. Svake godine misli čovjek da je malo umoran, ali evo kad se primakne to silo, dođe neki vjetar u leđa,
koliko god malo ljudi u organizaciji bilo, sve se postavi, dragi Bog to nekako posloži i samo što opet malo prikaže, gledam u nebo da ne bude kiše. Evo, hvala vam stvarno na divnim riječima, a sve gledatelje pozivamo u Biogradce da uveličamo njihovo slavlje. Vidimo se u Biogradcima. Veselog me rodi moja mati, pa ja mogu ove zapivati. Veselog me rodi moja mati, pa ja mogu ove zapivati. Daj mi mala prsi svoje, da ja čujem srce tvoje, da ja čujem srce tvoje, da li kuca koji moje. Daj mi mala prsi svoje, da ja čujem srce tvoje, da ja čujem srce tvoje, da li kuca koji moje. S nama je tu večeras i gospodin Ledenko iz muške pjevačke skupine Zavičaj. Evo, dobro nam došli na Dužice. Šta možete reći, kakva je ovo manifestacija, jel vam se sve svidjelo, s čim ste se večeras predstavili? Hvala na pozivu. Mi smo već drugu godinu već za redom. Prošlu godinu smo bili i ovu godinu. Mi smo muška pjevačka skupina, registrirana u Pakoštanima, ali iz više sela. Znači da nije samo iz Pakoštana. Ima Vrana, ja, Vukšić, Peramatovci, tako dalje, tako dalje. Pivamo ove pisme naše tradicije, naših starijih što smo pivali, ono pod bas, pisme za Ravni Kotara i Bukovice i Priobalja. Zašto Priobalja? Zato što je Pakoštane su ipak uz more, jel tako? A šta me večeras tu dojmilo, najprije naš prijatelj Čolak, on nas poziva već ovu drugu godinu. Znači, zahvaljujem njemu, zahvaljujem Kudu, njegovom, svima njima, članovima na dobrodošlici, a mi smo se odužili kako smo god mogli najbolje. Eto. Super, hvala vam, vidjela sam i sama da ste digli, napravili odličnu atmosferu. Što možete reći o vašim napjevima i pjesmama? Možete li nešto malo više o tome? Pa čujte, naši su napjevi pod bas, to su većinom pisme Kotara, Ravni Kotara, zapravo da ne rečem, Bukovice, to je ispod Velebita, Bukovica, Ravni Kotari, okolica Benkovca i doli Priobalja, ne? I pivamo i razne pisme, ne pivamo mi i zabavne, i klapske, i šta ja znam, dalmatinske, sve živo. Hvala vam što ste bili gost za Borak TV. Uživajte u ostatku večeru. Ja ću se hvaliti opet gospodinu Čolaku, našem dragom prijatelju. Mi smo već 2 godine tu skupa kod njega i zahvaljujem se mojim dečkima iz MPS Zavičaja, zahvaljujem se mom predsjedniku Milivoju Klariću, a ja sam voditelj Marko Ledenko Markić. I to je to. Gledam staze kud sam prolazio, Gledam staze kud sam prolazio. gledam staze, gledam vinograde, Gledam staze, gledam vinograde. tu ostaše uspomene mlade, Tu ostaše uspomene mlade. ljubili se ja i moja Mara, Ljubili se ja i moja Mara. ispod kuće kod starog bunara, Ispod kuće kod starog bunara. S nama je tu i večeras gospodin Pažin iz Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Slavonija. Evo, gospodine, dobro nam došli. Kako se osjećate ovdje u srcu Hercegovine? Kakav je osjećaj doći nastupati ovdje iz Slavonije?
Hvala lijepo. Osjećamo se odlično. Mi smo došli iz srca Slavonije, iz Zlatne doline, u srce Hercegovine. Nismo prvi puta ovdje. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Slavonija kao kompletno članstvo, bili smo ovdje i plesački dio. Ove godine, u stvari to je bilo 2016. godine, prije 10 godina smo bili u kompletu ovdje kod našeg Mariofila, kod naših ljudi iz Hercegovine i osjećali smo se uvijek tamo ugodno, a sad se pogotovo osjećamo ugodno. Ove godine je došla muška pjevačka skupina Slavonija Jakšić, koja djeluje od 2019. godine i pjevamo a kapela pjevanja. Predstavili smo se danas sa pjesmama Požeškog i Jakšićkog kraja. Što reći o ovakvoj jednoj manifestaciji koja se odvija, meni je čak i draža sutrašnja manifestacija gdje su djeca naš fokus koji trebamo i razgovaramo sa svim predsjednicima kulturno-umjetničkih društva i u Hrvatskoj i ovdje i vidim da je i Mariofil i Hud Biloševica jako daju pažnju na tome jer sutra će nastupiti 217. Mi smo bećari, mi smo danas otpjevali te pjesme. Ovi ljudi koji su došli ovdje, danas je to bilo jedno toplo srce, jedna topla dobrodošlica nas Slavonaca, odnosno ovih iz Subotice i svih ljudi ovdje iz Hercegovine. Mi smo se osjećali jako ugodno, jako dobro. Uvijek smo primljeni toplog srca, čak mogu reći, možemo se pohvaliti da i privatno nekad dođemo u ovaj dio. Evo, to je stvarno divno čuti da folklor spaja ljude. Možete li nam samo još reći za kraj neku poruku za mlade, evo što i ovdje, a i što kod vas u Slavoniji? Treba li njegovati svoju tradiciju i čuvati je gdje god pođemo? Naravno, mladi danas moraju njegovati tradiciju, mi stari njima to moramo pokazati. Današnje vrijeme je takvo kakvo je. Ako ih mi zainteresiramo, a jednostavno ćemo ih zainteresirati sa ovakvim putovanjima, sa ovakvim prijateljstvima, ako ćemo reći i ono što ne želimo reći po društvenim mrežama, ok, radite društvene mreže, ali onda sa prijateljima s kojima ste bili u kući, s kojima ste zaplesali, s kojima ste proveli 2 krasne noći i ostaćete prijateljstvo dugo, ali ćete znati s kim ste se upoznali, a ne onako da ne znate. I to mlade putovanja i sve. Naše Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Slavonije ima 36 izlazaka tokom cijele godine. Putujemo po cijelom svijetu, da se razumijemo, putujemo i po Hrvatskoj. I tamo je najveće poznanstvo. Iz 2016. prije 10 godina ovdje smo bili i dan danas su kontakti ostvareni. Ovi naši mladi, nisu to više mladi ljudi, to su sad 28-godišnjaci, 30-godišnjaci, ali ostali su u velikom kontaktu i mogu se uvijek osloniti na svoje prijatelje. Evo, to je tako divno čuti, još jedna potvrda je da je folklor više od plesa, da spaja ljude tijekom cijele Bosne i Hercegovine, Hrvatske i šire. Hvala vam što ste bili gost za Borak TV.
večeras legendarni gospodin Čipa koji već dugi niz godina ganga, nema gdje nije bio. Evo Čipa, kako se vi osjećate ovdje na Dužicama, šta za vas znači ganga? Pa šta da kažem, dobro je, naravno u svome selu još tu sa svojim folklornim društvom. Ja sam jedan od mlađih ovdje, ali i ja sam ostario što se tiče gangaša. Volio bi da ima ovi mlađi, ali nažalost slabo hoće to. A evo kako je bilo to na ovim prostorima, vi ste u svome selu, jel se oduvijek ganga, jeste vi oduvijek u gange? A ja sam u gangi od svoje 15. godine, stalno nastupam, idem sa društvima i dalje i po drugim državama i sve. A evo šta za vas osobno znači gangat, šta za vas znači ganga kad kažete da gangate od 15. godine? A znači nešto da se ne zaboravi naša prošlost, starina. Recimo, mene je i majka moja učila gangati i ona je bila pjevačica velika. I meni je to u srcu naraslo i ja ne mogu to zaboraviti nikako. Volio bi da i mladi nastave, ako mognu ikako, da nešto, da se ne izgubi. Evo tamo moje sljedeće pitanje, kako pozvati mlade momke da krenu gangati? Postoji li ikakav lijek za to da se ganga obnovi i da krene što više ljudi opet gangati? Pa nastojimo, evo ja imam osobno mladi momaka, počnu malo gangat, onda kad se malo zamomče, malo i ko stid i to, ali vjerujem da će biti poneki i već ima poneki. Evo, fino je to lijepo čuti, idite, uživajte u vašoj fešti i hvala vam što ste bili gost za Borak TV. Večeras je naša draga Ines, dobrodošla. Ona je predstavnica ispred Hrvatskog kulturnog centra Bunjevačko kolo. Evo, draga Ines, dobrodošla na Dužice, dobrodošla u srce Hercegovine. Kako se osjećate ovdje večeras? Šta za vas znači plesati ovdje u Hercegovini? Dobro večer i vama. Pa, bilo nam je divno večeras. Verujem da će nam i sutra biti isto tako lipo. Znači nam, mi smo nekada davno došli baš odavde,
ne iz Širokog Brijega, ali tu u blizini. I meni lično je divna priroda, stvarno mi se sviđa naspram naše ravnice, malo je drugačije i sviđa mi se. Što se domaćina tiče, super su nas ugostili, mi smo došli, daleki put smo prevalili, ali čim smo stigli, onda smo dobili jesti i piti, baš onako domaćinska atmosfera. U petak ujutro smo stigli, tako da sad smo već se malo i mi odomaćili ovdje i sviđa nam se, sad nam je lipo. Evo kažete da ste jako dugo putovali, ja to nisam mogla osjetiti na bini i na svim vašim članovima. Možete li reći za Borak TV s kojim plesovima ste se večeras predstavili? Predstavili smo se sa bunjevačkim plesovima. Jedna koreografija je bila bunjevačko-momačko kolo, koje je tipično za nas Bunjevce, izvodi se u trojkama, nije parovna igra, ali isto tako smo imali parovne igre i svi su, kao što se moglo vidjeti, nastupili u našim tradicionalnim nošnjama, svilama, tako da mislim da je to bilo zanimljivo vidjeti ovim ljudima koji nemaju toliko dodira sa tim. I da, odmorili smo se, zato je tako bilo. Da smo došli danas, ne znam baš da li bi tako izgledalo. Da. Bez obzira na to, izgledali ste fenomenalno. Hvala vam što ste dali izjavu za Borak TV. Hvala vam. Evo s nama je tu i gospodin Ivan. Dobra večer gospodine Ivane. Možete li nam evo vi osobno reći iz kojeg društva dolazite? Dolazimo iz Kulturno-umjetničkog društva 7 Kaštela iz Kaštel Gomilice. Postojimo već 40 godina. Gostovali smo diljem Europe. Imamo 7-8 plesova u svom repertoaru i radimo na povećanju. Evo, možete li reći kakav je osjećaj doći na Dužice? Je li vam ovo prvi put da ste ovdje? Dužice su na prvi put, bili smo tu u Biogradcima blizu, tako da poznat nam je teritorij, poznati su na ljudi, neki ovdje, već odavno imamo ta neka poznanstva i uvijek nam je drago doći u Hercegovinu. Lijepo je to čuti, možete li još reći s kojim plesovima ste se večeras predstavili? Večeras smo se predstavili sa završni kolon iz opere Eros onoga svijeta, poznatoga muzikologa, znači Jakova Gotovca, iako bi voljeli da smo nešto iz našeg kraja. Evo jedan jako zahtjevan komad za otplesati, koliko je trebalo vremena da se to nauči, osobno sam gledala, stvarno zapanjujuće. Pa treba dosta rada, mi to radimo znači kroz cijelu godinu, prva pripremna grupa, to je znači prva grupa koja dođe, koji su tek stali na noge, cijelu godinu se radi i ima dosta posla za to napraviti, ali srce, duša, tijelo, da sve o sebi.
Evo, hvala vam što ste bili gost za Borak TV.
S nama je tu i gospodin Jozo. Jozo, dobra večer, dobrodošli na Dužice. Evo, možete li za Borak TV reći odakle dolazite? Evo, hvala vam na pozivu, mi dolazimo iz Tomislavgrada, prvi put smo tu u Dužicama, ja sam glazbeni voditelj Hrvatske Duvanjske baštine. Evo, kakav je osjećaj prvi put doći na Dužice, kako se osjećate, je li vam lijepo? Uvijek je lijepo biti pozvan i biti prijatelj ovakvih dobrih ljudi. Evo, s kojim pjesmama ste se vi večeras predstavili? Mi smo pjevali Bećarac i Gangu. Evo, šta za vas znači Ganga, šta za vas osobno znači jedan Bećarac otpjevati na ovakvoj manifestaciji? Pa evo, pošto smo mi jedini koji pjevamo tu autohtoni hercegovački Bećarac, ili su prijatelji iz Slavonije, naravno, nama znači puno. Iako učimo i od Hercegovine, i od Bosne, i od svega toga. Znači nam stvarno puno. A evo, može li jedna poruka za mlade? Danas puno se gleda, hoćemo li pjevat Gangu, nećemo, ćemo pjevat Bećarac. Kako potaknuti mlade momke da krenu pjevati Bećarac i krenu gangati? Ako nećemo poštivati svoje ono što su nam stari ostavili, onda nećemo poštivati ni sve ostalo. Evo, ja ne mogu utjecati nekoga ko želi šta želi slušati, a volio bi, evo ja kao prvi ja imam djecu koji želim i obučavam svoju djecu da to vole, da to rade. Pa evo, ja bi volio da svi mi, znači svi ljudi iz ove krajine naše Hercegovine, što više utječemo na mlade da to zavole. Evo, hvala vam što ste bili gost za Borak TV. Sustrela me stara baka nasred Slavonije, raširila ruke pita, odakle si sine. Sustrela me stara baka nasred Slavonije, raširila ruke pita, odakle si sine. Reći ću ti bako, kad mi širiš ruke, ja sam Bolan Bukovčanac, a me diđe župe. Reći ću ti bako, kad mi širiš ruke, ja sam Bolan Bukovčanac, a me diđe župe. Molila me stara baka da zapivam malo onu što se nekad davno medviđom pivalo. Molila me stara baka da zapivam malo onu što se nekad davno medviđom pivalo. Pivat ću ti bako, kad mi širiš ruke, ja sam Bolan Bukovčanac, a me diđe župe. Pivat ću ti bako, kad mi širiš ruke, ja sam Bolan Bukovčanac, a me diđe župe. Poslušala baka pismu, pa zaplaka samo, a ja sam našeg roda otišla odavno. Poslušala baka pismu, pa zaplaka samo, a ja sam... S nama je tu i čovjek zbog kojeg smo večeras ovdje, predsjednik Kulturnog umjetničkog društva Miloševica. Evo, gospodine Mariopile, možete li nam nešto više reći o ovoj večeri, kako je sve proteklo, jeste li vi zadovoljni, je li se isplatio sav trud, jer vjerujem da ovo nije priprema od danas, nego već danima, tjednima ili mjesecima. Dobra večer ovi koji gledaju i koji uživaju ovdje večeras. Evo, organizirati ovaj događaj je doista, trebaš uložiti jedan ogroman trud, rad, jedno veliko brdo živaca i more strpljenja. Evo, iz priloženog vidimo da se to isplati i da je to jedno zadovoljstvo. To samo mogu raditi oni koji to vole i koji uživaju u tom.
Pa evo, mada naš 7 godina posljednjih ganja kiša, ali opet nam Bog daje da evo to održimo i da evo traje ovo zajedništvo večeras ovdje na Dužici. Evo, vidjela sam i sama da je bilo društava iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine, pa tako i iz Hrvatske. Je li teško doći do takvih društava, jer ovo su večeras bili bolji od boljih plesova, jel ostanete prijatelji ili vidite li vi kod njih kako to ide? S obzirom da već 16 godina gradimo prijateljstvo kroz folklor kao i mnoga kulturno-umjetnička društva, imamo jednu dobru okosnicu, krug dobrih prijatelja i ljudi, ali evo, sve to ide u posljednje vrijeme malo teže, ali evo, dosta dobro uspijevamo doći do kulturno-umjetničkih društava i do grupa koje nastupaju. Vidjeli smo ovdje večeras Kud iz Subotice, iz Srbije, bunjevačko kolo, koji je doista oduševio ovdje publiku i doista je to bilo i za oči i za uši. Evo, hvala vam, nadam, večer je bila predivna, nema se što više za dodati, nadam se da ste i vi zadovoljni, hvala vam što ste bili gost za Borak TV. Živio Drago! Dođi i vidi, dođi pa se divi, jer poželjet ćeš da živiš. Ajmo Medviđa da čujemo malo to. Gdje mi je Jakšić? Hrvatska grudana sveta, već tisuće. Ajmo Kaštele! Naši bunjevci lijepi, teretnu sunce i smokve, kamen i vino. Ne dam te nikom, majko, teretnu sunce i smokve, kamen i vino. Evo, na koncu ove predivne večeri nema se šta posebno za nadodati nego da je bilo predivno. Hvala dragom Bogu što gospodin Mariofel kaže 7 godina za redom da im potrefi kiša, ali evo večeras je večer protekla mirno i predivno. Vidjeli smo tu društva iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine, Hrvatske pa tako i Srbije. Hvala svima koji su došli. Sutra se ovdje nastavlja druženje u srcu Hercegovine. Nastupaju dječji folklorni nastupi, tako da nadamo se što većem broju posjetitelja i hvala vam što ste gledali Borak TV.